Subotni blagoslov svima i zaista mi je drago nakon gotovo godinu dana biti ponovno sa vama. Lijepo je kada možemo biti u Domu Božjem, u lijepom danu, u miru, otvarati riječ Božju i učiti se iz nje. Pozdravljam i sve one koji nas prate putem interneta, oni popunjavaju ove redove koji su u ovome trenutku prazni. Ovoga tjedna, kada sam počeo pripremati ovo duhovno razmišljanje za danas koje sam naslovio Živjeti novi život, živjeti evanđelje, nisam bio niti svjestan u trenutku kad sam počeo pisati ovo izlaganje da se i biblijska pouka bavi sličnom tematikom samo iz Petrove perspektive. Mi ćemo danas u sličnu stvar otići iz Pavlove teologije i Pavlove perspektive. No kao uvod u to, želio bih vam ispričati jedan razgovor koji sam nedavno čuo na Ilici. Prolazio sam Ilicom i iz jednoga butika izlaze dvije mlade dame. I jedna od njih, onako vidi se, upravo se skockala od glave do pete, što mi to kažemo. I ona kaže svojoj kolegici, ona koja je ušla jutros u ovaj salon, ona više ne postoji. Ona više nema sjećanje na to kako je izgledala, nema više sjećanje na svoga bivšeg dečka koji je nedavno ostavio. Ona više jednostavno nije ona stara osoba. I sigurno ste i vi bili često svjedocima takvih reklama ili negdje po društvenim mrežama ili po nekakvim velikim plakatima jedne te iste osobe koja je na jednoj slici onako tužna, depresivna, nesređena, ne drži puno do sebe. A na drugoj slici vidite tu istu osobu, nova frizura, novi kompletić, naočale sunčane, najbolje koje mogu biti, torbica, sve na mjestu cakum pakum. I zaista, kažu tamo ispod nekih od tih reklama, ovo je druga osoba. Modna i kozmetička industrija nama pokušavaju prodati proizvode i prodati priču kako od nas mogu načiniti nove ljude. Da više nema niti nikakvog spomena za onima starima. I pitam ja vas ovoga jutra, stoji li ta priča? Što se krije iza sve maske koju mi ljudi nosimo? Bojim se da nema tih novaca koji mogu promijeniti našu dušu i um. Nema tog kozmetičkog tretmana koji to može odraditi. Ali hvala Bogu što postoji netko tko to može. I mi smo danas u Efežanima poslanici. I u četvrtom poglavlju, koje je danas predmet našeg proučavanja, pisac, apostol Pavao, nas upoznaje da postoji odjeća božanskog podrijetla. Postoji odjeća koja može promijeniti čak i naše biće, našu unutrašnjost. No prije nego što pođemo na upoznavanje sa tom odjećom, moram vam reći da prema mom skromnom mišljenju, poslanica pismo vjernicima u Efezu je knjiga koja nam ima jako puno toga za reći. Pogledajmo možda malo prvo, ako uzmete svoje Biblije u ruke, vjerujem da ih svi imate na neki način, pogotovo oni koji imate u tiskanom izdanju, možete primijetiti, posebice u ovom prijevodu kršćanske sadašnjosti, da je poslanica Efežanima zapravo podijeljena u dvije cjeline. Jedna cjelina od prvog do trećeg poglavlja i druga cjelina od četvrtog do šestog poglavlja. Naravno, uzmimo obzir da u originalnim manuskriptima, kada je napisana ili rukopisima ova poslanica, ona nije imala niti poglavlja, niti stihova, pa čak niti znakova interpunkcije. Ali svejedno, kada se tekst čita, iako kada biste tako morali čitati tekst, to je malo otežano, može se primijetiti da u jednome trenutku Pavao dolazi do obrata u svome govoru. U prvom dijelu ovog pisma Pavao uči vjernike što znači imati identitet u Kristu. Što znači dobiti spasenje. Zapravo, prva tri poglavlja predstavljaju teologiju spasenja. Morate imati na umu da čitatelji ovog pisma, ove poslanice, su bili tek mladi u vjeri. Kažu bibličari da je ovo pismo sročeno, Pavao ga šalje negdje tamo oko 60. godine po Kristu, što znači da u tome trenutku je otprilike kršćanska zajednica, općenito gledano, ne znamo sigurno za onu u Efezu, bila stara oko 30 godina.
zapravo bila mlada, oko 30 godina. Bila je to zajednica koja je vjerojatno, pošto se nalazila udaljeno od centra odakle ili središta odakle je krenulo kršćanstvo iz Jeruzalema, imala je određenih izazova. I Pavao zato u pismu koje šalje njima, on ih prije svega podsjeća i kaže jednostavno: Isus Krist je vaš spasitelj. Isus Krist je umro za vaše grijehe i po njegovoj zasluzi, po tom milosnom daru, po vjeri u njega, vi, dragi moji čitatelji, imate identitet, imate pripadnost u Isusu Kristu. I po toj pripadnosti vama su otvoreni svi blagoslovi, sve riznice neba koje postoje na raspolaganju. Ja si mogu zamisliti te slušatelje tada koji su se možda okupili u jednoj prostoriji. Prije toga je neko proletio Efezom i rekao: ljudi, kršćani moji dragi, došlo je pismo od našeg osnivača crkve, apostola Pavla. Hajdemo se okupiti i čuti što nam on ima za reći. I kada su oni čuli jednu ovakvu poruku, ja vjerujem da su oni rekli: wow, zar stvarno pripadam njemu? Zar je stvarno ovo što nam apostol Pavao kaže, nama otvorena svaka riznica neba? I jednostavno, ovaj događaj ili ovaj pismo kulminira u 4. poglavlju i onda nekako se okreće pisac apostol Pavao na temu jedinstva u životu kršćana. Prvo priča, hajmo tako to reći, o doktrini ili nauku, ili mi imamo onaj izraz koji volimo reći, istini, a onda prelazi na praktičnu stranu teologije ili istine. Prvo priča u indikativu, da tako kažemo, i pomaže čitateljima da oni definiraju sebi tko su, a onda prelazi na praktičnu stranu teologije i priča o imperativu. Ako su u Kristu, tko su onda? To je što trebaju biti. Koje su to ključne komponente da bi se očuvala zajednica u Kristu? A to očito jedinstvo bit će, kaže Pavao, izvor mira i napretka novoosnovane crkve. Jer naravno, tamo gdje se propovijeda evanđelje, tamo i đavo radi. Očito je i ta crkva došla u opasnost da su se razne stvari počele događati koje su u vjernicima, novo obraćenima te crkve, počele pobuđivati pomalo da se oni okreću nekim svojim starim lošim navikama. I zanimljivo je kako je to Ellen White opisala u knjizi Crtice iz života apostola Pavla na 147. stranici vezano uz ovo. Vijest koju je primio o otpadništvu u crkvama koje je osnovao izazvale su duboku tjeskobu u apostolu Pavlu. On se uvelike bojao da su napori koje je činio u ime Bože bili uzaludni. Proveo je mnoge neprospavane noći u molitvi i razmišljanju, te je naučio mnoge načine kako pomoći crkvi da očuva ono dobro djelo koje je započeo. Kada je imao priliku, kaže ona, pisao je tim crkvama, podsjećao ih na spoznaju koju su primili u Kristu, poučavao, korio, hrabrio već kako je njihovo stanje to zahtijevalo. I ono što je nama lijepo interesantno vidjeti u tom 4. poglavlju, zapravo prvi redak jest ključni redak prekretnice iz onog teoretskog u praktično. Hajdemo ga zajedno pročitati još jednom, to jest nismo ga niti čitali. Efežanima poslanica 4. glava 1. stih. Kaže ovdje apostol Pavao: zato vas molim ja, sužanju Gospodinu, da živite dostojno poziva kojim ste pozvani. On slušateljima svoje poslanice kaže: ja vas pozivam, a ja sam sluga Boži, ja nisam nikakav autoritet u smislu nametanja diktatora ili ne znam čega, već kao sluga Boži ja vas pozivam. Živite dostojno. Jedan drugi prijevod koristi riječ: živite uravnoteženo poziva na koji ste pozvani. Taj poziv stavlja pred nas nekoliko zahtjeva. Prvi je zapravo onaj koji smo već spomenuli, očuvanja jedinstva u Kristu i u Kristovom tijelu. I drugi, onaj kojim ćemo se mi danas malo pobliže pozabaviti, bavi se novim putem
koji je krucijalan za očuvanje toga jedinstva. Novi život ili novi put nije nekakva adaptacija, nije nekakva modifikacija ili unapređivanje staroga, već kada čitamo Pavlove poslanice, shvaćamo da je riječ o radikalnoj transformaciji ili preobražaju, gdje se odbacuju stare vrijednosti grijeha i potpuno se poprima jedan novi životni stil u mislima, u karakteru, u vrijednostima, u odnosima, u motivima. I kaže Pavao, to je dovođenje života u uravnoteženost. Na mjestu riječi dostojno, znači koristi se ta riječ koja se koristila i još uvijek se koristi ako odete na tržnicu. Neki ćete sutra otići na tržnicu. I onda sad većina trgovaca imaju one vage već digitalne gdje stavite i izvažete. Sjećate se onih starih vagi u voćarnama, na tržnici, gdje bi što napravili da dobiju, da izvažu količinu? Na jednu stranu staviš jednu količinu i onda na drugu stranu moraš staviti jednaku toliku količinu da stvari dođu u balans. Vjerujem da je Pavao ilustraciju za ovo vidio baš tamo na Efeskoj tržnici i da to slušateljima koji su čitali nije nepoznato. A interesantan mi je izraz koji Karadžić koristi u svome prijevodu, a vjerujem da neki imate otvorene te Biblije. On kaže da je cilj života kršćanina da ima jedan život koji priliči nekome tko se sreo sa Isusom Kristom. Najgore je kad je naš život nepriličan onome za što se izdajemo. I on kaže jednostavno da bi se to dogodilo, ako se prisjetite 22. stiha, velim vam i zaklinjem da sa sebe skinete i odložite starog čovjeka koji pripada prijašnjem načinu života, čovjeka koji u varavim požudama ide u propast, koji živi život koji ne priliči. I onda nastavlja dalje i on kaže, ne želim samo da dođe do krpanja u vašem životu, da dođe samo do šminke, fasade i da kažete da ja sam promijenjena, zapravo iza te fasade je sve trulo, nego on kaže te da se u 23. i 24. iz dana u dan obnavljate duhom kojem mislite i da se obučete u novog čovjeka stvorena na sliku Božju u istinskoj pravednosti i svetosti. I onda on ide korak dalje. On prelazi u totalnu praktičnost i uzima pet situacija iz svakodnevnog života te crkve u Efezu, pet situacija, ja ću slobodno reći, iz svakodnevnog života naše crkve, pet situacija iz svakodnevnog života svih nas. I zapazimo, on kaže, ako ste u Kristu, neke stvari jednostavno ne mogu biti dio opisa u Kristu, a neke stvari moraju biti dio tog opisa. Ili on koristi izraz, neke stvari morate odbaciti, a druge stvari morate primiti ili prihvatiti. Idemo sad kroz tih pet stvari. Ako zapazite 25. redak 4. poglavlja, što on kaže? Prvo, zato odložite laž i govorite istinu jedan drugomu, jer smo udovi jedni drugima. Odbacite laž. Što očekuje da prihvatimo ako jedno odbacimo? Onaj koji je u Kristu, on ne može biti laž, on je istina, jer je Krist istina. Ali ono što mene zabrinjava, ne zaboravimo kome on piše ovu poslanicu. On to piše nekim neznabošcima. Da, istina, nekim bivšim neznabošcima. Ali s druge strane, on to piše ljudima koji se nalaze tu u crkvi u Efezu i koji su očito dobili ono spoznajnu istinu o Isusu Kristu, ali istina očito se još bore sa nekim stvarima. I on njima kaže, ljudima koji su poput mene i vas, nikakvim posebnim drugim ljudima, odbacite laž i govorite istinu. I sad ćete vi meni reći, čekaj brate, ili ćete reći apostolu Pavlo, čekaj brate Pavle, čovječe, pa mi se nalazimo u crkvi, a u crkvi ljudi ne lažu. U crkvi toga nema. Tu ne smije biti ni bijele laži. Što ti misliš, dragi naš Pavle, pod ovim izrazom odbacite laž? Vi ste svjesni da
laži i lako izgovorene neistine su danas gotovo postale dio kolokvijalnog govora. I mislim da nekada ni u crkvi nismo imuni na njih. Znate one neke naše osobne izjave ili iz reklama? Naprimjer, da vam kažem samo neke. Znate onu jednu najpoznatiju? Od danas sam na dijeti. Ili nervozni ste, ne možete kod doktora nikako doći na red. Zovete sestru i pokušavate neke stvari riješiti. I sestra vam kaže, ostavite broj, liječnik će vas odmah nazvati. Jel vas zvao nekoga odmah liječnik? Ili kad dođete u konfekcijsku trgovinu i onda kaže trgovkinja, samo da vam bi vam prodala, ovaj broj odgovara svima. To vam je multipraktičan broj. Ili ona reklama koju čujete često po onim nekim telerinzima, da ih tako nazovemo, ova ponuda vrijedi za prvih 100 pozivatelja. Kako znamo ko je bio prvi, ko je bio 100? Nema niko pojma. Ili ono, kad mi jedne druge nazivamo, i znate ono, imaš minutu. Jel neko priča jednu minutu? Pa znači, to jednu minutu je skoro minutu. Ili, ovo je možda malo ozbiljnije, svi vi koji se borite sa egzistencijom i tražite poslove i predajete često zamolbe po različitim firmama, i onda vam svaki put što kažu? Ostavite životopis i mi ćemo vam se javiti. U jednoj knjizi, koja ima jako smiješan naslov, a on glasi Dan kada je Amerika rekla istinu, stoji jedna statistika o tome kako je laganje postalo životni stil mnogih ljudi. I ta statistika kaže ovako, 91% ispitanika kaže da je laganje tek jedna nebitna, trivialna stvar. 36% ispitanika je reklo da laže i o važnim stvarima. 86% kaže da redovito lažu ili da su lagali dok su bili djeca svojim roditeljima. 75% njih lažu svojim prijateljima. 73% bratu ili sestri. A 69% kažu da lažu ženi. Strašna statistika, ali sva sreća da je ona iz trule Amerike, toga kod nas nema. Mi s tim nemamo problema. Evo što su rekli neki naši i strani poznati ljudi. Ivan Cankar, književnik. Kaže, laž ne ubija toljagom, ali se provlači krvnim žilama poput otrova, polako i oprezno, pa se i ne primjećuje kako djeluje. Ili znate ovu poznatu od državnika Winstona Churchilla koji je rekao, najviše se laže u čemu? Ljubavi, lovu i predizbornoj kampanji. A znani hrvatski novelist Miroslav Krleža je zabilježio, ljudi se međusobno varaju, lažu jedni drugima u lice, obmanjuju se laskanjem i prozirno pretvornim udvaranjem, a to im često pošteni ljudski izgleda neizmjerno hrabrije nego da jedni drugima kažu golu istinu. Pitanje što je s nama u crkvi. Mi ćemo onako od šuba reći mi s tim nemamo problema. Mi smo kršćani, mi smo u crkvi. Mi smo sljedbenici kojima je na čelu onaj koji je rekao za sebe ja sam put, istina i život. Ali Pavao ovdje kaže ako ste vi njegovi, ako ste u njemu, ako ste spoznali ovu činjenicu, onda živite autentično kršćanstvo. Ali Pavao ovdje daje i lijek. On kaže, ako padate u zamku laži, najbolji lijek za to je što? Govorite istinu jedan s drugim. Pavao nastavlja dalje govoreći o autentičnosti našeg kršćanskog života i jedinstvu i on u 26. i 27. stihu kaže, srdite se, ali ne griješite. Sunce neka ne zađe nad vašom srdžbom i ne dajte mjesta đavlu. Što vi kažete, da li je ljutnja srdžba greh? Što bi vi rekli? Možda sama emocija ne mora biti, jer vidimo tamo i Boga da je ljut na nas, iako to ljudi pišu nekad. Ali znate šta ću vam ja reći? Znate gdje je problem? Sigurno ste se nekad možda vozili ili hodali po ledu. Što vam je garancija da nećete propast? Kaže jedan autor, kada voziš po tankom ledu, tvoja sigurnost se nalazi u brzini.
Što brže pređeš, veća šansa da ne propadneš. Sama emocija ne mora biti grijeh, ali nemojmo se predugo baviti s njom. Jer što se duže bavimo ljutnjom, sržbom, to duže vozimo po ledu, a kad vozimo po ledu dugo, dugo, on se trlja i troši i onda u jednom trenutku upadamo u grijeh. I što je rekao poznati državnik američki Benjamin Franklin, on je rekao, ono što počne sržbom, ubrzo završi sramotom. Ili jedan drugi autor je rekao, nemojte previše doslovno uzimati Pavlove riječi, jer po tome osoba koja živi na Grenlandu, ona bi se mogla jako dugo ljutiti. Pavlova poanta nije ovdje, vi ste toga svjesni, brate, znaš, potrudi se da prije zalaska sunca riješi sve svoje probleme, već je njegova poanta neka sasvim druga. Rješavaj narušene odnose, rješavaj emocijalna pitanja što je prije moguće. Ne stvaraj ljutnji uporište, nemoj da se ljutnja nasadi u tvome srcu, da raste i da rađa one otrovne i gorke plodove. I Pavao zaključuje ovu stavku i kaže, odbacite sržbu i prihvatite što? Ili prakticirajte, što je lijek za sržbu? Strpljivost. Ako se želite obući u Krista, ako želite živjeti kako on živio, dopustite da vas on oslobodi srdžbe. Obucite se u strpljivost i Pavao tu ne završava. On dalje u 28. stihu kaže, tko je krao, neka više ne krade, nego neka se radije trudi svojim rukama priskrbljivati da ima što podijeliti s potrebnim. Dosad smo razumjeli, ajde što Pavao upozorava kršćane, nemojte jednostavno na neki način se vraćati životu laganja. Nemojte se vraćati ili nemojte dopustiti da se vratite u stari život bez Krista i da se ljutite. I sve to nekako shvaćamo. Ali sada on kaže ljudima u Efeskoj crkvi, vi koji ste se obukli u Krista nećete više krasti. Očito u toj crkvi je bilo ljudi koji nisu bili obučeni u Krista i bilo je lopova. Ja vjerujem da nikome od nas ovdje ne pada na pamet da danas uzmemo jednu od ovih vrećica gdje skupljamo dar i da pobjegne van, ulica je zatvorena pa imate fore pobjeći. Ne pada na pamet vjerojatno nikome da sad kad vidite vašem susjedu da mu viri novčanik iz džepa da iskoristite trenutak njegove nepažnje i da si uzmete taj novčanik. Ali vi znate da je krađa puno širi pojam od tek doslovnog otuđivanja privatnih stvari. Pisali ste svi ispite i onako niste baš najbolje naučili i sjediš pored svog prijatelja i onako pogled ode, a on baš razotkrio onako lijepo da ti možeš otići i to pogledati. Malo ti treba samo da se sjetiš i onda napišeš do kraja i nisam ja ništa ukrao. I sad ti tu spominješ uopće, mučki pretjeruješ sa takvim nekim observacijama. Ili se spremamo u crkvu i želimo pripremiti desetinu i prinose i ispunjavamo onu listicu i onda imamo onaj svoj mali razgovor sa Bogom. I onda, Bože, pa ti znaš da sam ja dobar i vjeran, ali ne ide mi baš u zadnje vrijeme. Ima toliko izazova, pa znaš, ja sam možda i student, ne mogu svaki put napisati puni iznos od mog prihoda koji sam imao. Pa što će meni ostati, Bože? Ti ćeš razumjeti. Amen. I ubacimo vrećicu. A Pavao nas podsjeća i kaže, nemojte biti oni koji će uzimati, koji ćete otuđivati, koji ćete krasti. Dapače, ako ste u Kristu, vi ćete biti oni koji će suprot toga davati. Vi ćete biti oni koji će činiti dobro i taj učinak činjenja dobra će imati široke razmjere i na druge ljude. On im kaže, iako ste do jučer bili u potpunosti usredotočeni na svoje potrebe, do jučer niste bili u Kristu i bili ste okrenuti totalno sebi, sad kada ste u Kristu, dajte više nego što tražite. I Pavao ni tu ne staje. I on ide korak dalje. I možda bismo mi sada mogli reći, Pavao, pa zapeo si sada, što tu objašnjavaš ljudima koji su u crkvi, 12 je sati, moramo na ručak, nije još 12, ne bojte se. Ali ipak
Pavao ima još nešto nama za poručiti ovdje, kao što ima u Efežanima kroz ovo pismo. Čitamo 29. redak. On kaže: nikakva ružna riječ neka ne izlazi iz vaših usta, nego samo korisna za izgradnju gdje je potrebno, da se iskaže dobročinstvo slušateljima. Zašto baš ovo mora Pavao spomenuti? Riječi. Moćno oruđe u našim rukama. Dobro korištene mogu za mnoge ljude biti blagoslov, ali zloporabljene mogu biti izvor jednog velikog prokletstva. U originalu na mjesto ove ružne riječi stoji riječ pokvarene riječi. A te pokvarene riječi mogu biti vulgarne, psovanje i sad bi se mi zadovoljili s time. Ali leksikoni biblijskih jezika idu korak dalje i kažu: ovdje mogu stajati riječi ogovaranje, klevetanje, kritiziranje. I Pavao kaže jednostavnim rječnikom: ako ste u Kristu, vi ćete prestati ogovarati, kritizirati, klevetati, psovati, biti vulgarni, a napose toga biti oni koji ćete hrabriti druge. Ja znam da je nama puno lakše reći i doći nekome i reći: znaš, što ti ne valja, ovo ti ne valja, ti si takav, ti si onakav, strašno je to što radiš. Ali je puno teže doći nekome koji je već i ovako pao i pokušati ga ohrabriti, podići. Iako to nekad izgleda kao nemoguća misija, s Kristom je sve moguće. Dolaze do mene vijesti iz raznih sredina o tome kako ljudi odlaze ranjeni i obeshrabreni pod naletom nekih zaista bespotrebnih kritika, ogovaranja. I postavlja se pitanje, je li to naša zadaća, jesmo li zato ovdje? Da razumijemo se, ja nisam protiv konstruktivne kritike. Konstruktivna kritika, ili bolje rečeno riječ savjet, ima svoje mjesto. Ali ono isto tako podrazumijeva: ako smo to rekli nekome, imali želju izraziti, onda hajdemo u ljubavi prići toj osobi i reći: ja sam tu, želim ti pomoći da budeš uspješniji, da budeš bolji, želim te poduprijeti. I ukoliko ne radimo tako, čitajući Duh proroštvo i Bibliju, dobio sam dojam, sviđalo se to nama ili ne, kaže da mi u tom trenutku postajemo đavolji sluge. Postajemo oni koji vršimo, kako u Slavoniji kažu, đavolju rabotu. Zapazite jedan ulomak iz knjige Isusove usporedbe Ellen White. Ona kaže ovako: kada nastavimo popraviti ili formirati druge, moramo pozorno birati riječi. One mogu biti miris života na život ili smrti na smrt. Upućujući ukor ili savjet, mnogi sebi dopuštaju da govore oštro i žestoko, da se služe riječima koje neće donijeti ozdravljenje ranjenoj duši. Takvim loše izabranim izrazima duša se razdražuje i vrlo često navodi na pobunu. U svim okolnostima ukor se mora izgovarati s ljubavlju i tek kada će naše riječi izazvati promjenu, a neće razdraživati. Nijednu riječ ne smijemo izgovoriti nepromišljeno. Nikakva zla riječ, nikakav ružan izraz, nikakva osobna ili dvosmislena primjedba ne smiju sići s usta na onoga koji slijedi Krista. Ružna riječ ne označava samo nepristojne izraze, već svaku riječ suprotnu svetim načelima i čistoj neokaljanoj religiji. I sad zapazite ovo zadnje. U ružne riječi uključeni su i svi pokvareni nagovještaji i prikrivena zlonamjerna podmetanja. Znanstvenici su potvrdili da u našim međuljudskim odnosima, kako i u braku, problemi se najčešće baziraju na tome kako razgovaramo, kako komuniciramo. Nije niti čudno što je Pavao ovdje ovako jasno podcrtao i rekao: ništa loše neka ne izlazi iz vaših usta, samo ono što je na izgradnju. I onda on nekako zaključuje, rekapitulira. 30. i 32. stih, zapazite. Kaže:
Ne žalostite Duha Svetoga kojim ste zapečaćeni za dan otkupljenja. Neka se ukloni od vas svaka vrsta gorčine, gnjeva, srdžbe, vike, psovke sa svakom vrstom zloće. Umjesto toga budite jedan prema drugome prijazni, puni milosrđa. Opraštajte jedan drugome kao što je Bog vama oprostio u Kristu. Ako bi pokušali ovo staviti pod jedan nazivnik zajednički, on kaže, ako ste u Kristu, u vama više neće biti zloće. Riječ zloća. To je toliko prisutno često među ljudima, među nama koji se nazivamo vjernicima, da se nekada pitam u čemu smo. Kada vam je zadnji put neko istinski uputio jednu prijaznu rečenicu, neku lijepu riječ, dao vam neki lijepi poklon, ophodio se prema vama na jedan ljubazan, učtiv, srdačan način. Ja vjerujem da ima slučajeva, ali nažalost u ovim vremenima u kojima živimo, koja lako možemo karakterizirati kao posljednja, to su sve više izolirani slučajevi. Ljudi se okreću samima sebi, svojim potrebama. I razmišljao sam o toj prijaznosti kao jednoj vrlo tankoj, krhkoj, lomljivoj vrlini, koja tako lako pukne. Ali ako djeluje, ona djeluje u jednoj punoj snazi i može puno toga postići. Bila je to subota prije 23 godine. Dječak je prešao iz dječje subotnje škole u subotnju školu odraslih. Do tada nikada javno nije nastupao na govornici. Osim što je možda nastupao u nekim dječjim programima. Bio je vrlo niskog samopouzdanja i smatrao je da ne može javno nastupati u crkvi. Trebalo je čitati vijesti iz svijeta. Nagovarali su ga, ali je kategorički odbijao. Dapače, došlo mu je da zaplače od muke. Nisam ja za to, nije to za mene, govorio je on. Roditelji su ga nagovarali, možeš ti to, trebaš ti to. On je govorio, neću i točka. I na kraju ipak pristao s mukom da odradi tu mučnu zadaću u tome trenutku i kada je izašao ovako na katedru, samo se molio, Bože, da se otvori pod ovdje, da propadne ispod i da ga ne vide ovi pred kojima čita. Čitao je teško i s mukom, ali je pročitao na kraju. Nakon toga prišla mu je dojučerašnja teta iz dječje subotnje škole i hrabrila ga. Iako je bilo problema u tvome izvođenju, ti imaš potencijala. Moraš se samo skoncentrirati, moraš se moliti Bogu da ti da snagu, ja ću ti pomoći da naučiš razgovjetno i lijepo čitati i bit će to sve u redu. I hrabren i od te tete i od mnogih drugih, ovaj dječak je izrastao mladića koji je kasnije upotrijebio svoj dar koji mu je Bog dao javnog nastupa da bi to uporabio za službu Bogu. Znate li kako se taj dječak zove? Neven. I danas stoji pred vama. Što da nije bilo te tete? Što da nije bilo pastora ili nekoga drugoga ko su uputili neku lijepu riječ? Neko ohrabrenje unatoč nedostacima. Hvala svima onima brojnima koji su kroz minule godine djelovali poticajno da postanem i ostanem u Kristu i da prakticiram svoje jedinstvo s Kristom i njegovim narodom. Pavao ovo danas upućuje i nama. On kaže, vidjeli ste možda nekoga u crkvi koji je danas u službi ili negdje drugdje nešto učinio krivo. Nešto nekvalitetno, nešto što je moglo biti puno bolje. Ne čekajte da ga možda samo uhvatite negdje ovdje na hodniku, na samo, da mu stresete sve što imate i da se okrenete i odete. Ne čekajmo niti da odemo u svojoj kući, sjednemo za ručak i da onda raspredemo priču. Postupimo kako je Ellen White opisala u knjizi Isusova usporedbe. Priđimo osobi, jer je toliko teško reći, imaš svu moju potporu, učinit ću ti sve da ti pomognem i mnoge će se stvari iz temelja promijeniti. Pavao završava ovu svoju podužu misao i mi završavamo ovo naše proučavanje.
tekstovima gdje on zaključuje i daje poziv i savjet. I oni se interesantno ne nalaze sada u četvrtom poglavlju, ali vjerojatno u originalnom rukopisu to je bio dio četvrtog poglavlja. I on kaže u petom poglavlju, zapazite ta dva stiha, njih nismo čitali, nasljedujte Boga, budući da ste ljubljena djeca i živite u ljubavi kao što je i Krist vas ljubio i predao samoga sebe za nas, kao prinos i žrtvu Bogu na ugodan miris. Pavao nas jednostavno poziva, nasljedujte Boga. U originalu stoji riječ imitirajte Boga. Možda se nekad pitate, pa li je dobro nekoga imitirati, zar ne bismo trebali neko biti? Ali vi znate da kad ste s nekim jako dugo u društvu, bilo to vaši roditelji ili neki vaš prijatelj, nakon nekog vremena nesvjesno i spontano počnete u nekim manirama imitirati tu osobu. Ako smo sa Bogom ljubavi, Bogom našim stvoriteljem, onom koji želi sve najbolje za nas i za druge, ako hodite u ljubavi, kako ovdje kaže, živite u ljubavi, kao što je Krist vas ljubio, onda ste sretni ljudi, onda ste postigli jedinstvo s Kristom. I to nije riječ o nekom futuru, o nekoj budućnosti. Ovdje u tekstu on kaže, obnovom uma u Kristu vi to prakticirate sada. Već danas kada odemo na dvorište, već danas kada odemo za trpezu, već danas kada odemo u šetnju ili u neku posjetu. Naša vjera je na ispitu. Da li sam zaista u Kristu? Vi se sjećate da je Pavao ovom poslanicom htio odgovor na dva pitanja. Tko smo u Kristu i što to podrazumijeva? Ove jeseni vi znate da je pred nama ovdje zagrebačkim crkvama svima plan da javnom evangelizacijom nastupimo u društvenoj zajednici ovdje kod nas u blizini u muzičkoj akademiji. Dolazi nam pastor Dwight Nelson i želi poslužiti svojim darovima građanima grada Zagreba, ali da bi on mogao poslužiti darovima građanima grada Zagreba i mi moramo poslužiti onim što imamo u Kristu. Možda se nekad pitamo, a što ja mogu učiniti? Što ja mogu dati? Ili se pitamo što je najbolja reklama, što je najjeftinija reklama koju mi imamo? Apostol Pavao kaže, dragi moji Zagrepčani, dragi moji Prilažani, hajdemo prihvatiti Krista koji je sve učinio za nas. Hajdemo se obući nasljedovati Krista. I on može učiniti velike stvari za sve nas i za čitav Zagreb. Najjača i najjeftinija pozivnica na predavanja jesmo mi u Kristu. Neka nam Bog u tome pomogne. Amen. Dragi naš nebeski Oče i Bože, da mi znamo za taj bolji svijet. Mi želimo u taj bolji svijet. Vječno Tvoje kraljevstvo i zahvalni smo Ti što ga Ti pripremaš za nas. Zahvalni smo Ti za žrtvu Isusa Krista koja nam daje ulaznicu, što smo milošću spašeni po vjeri da možemo biti građani toga svijeta. Ali Bože, svjesni smo da često na ovom svijetu ne živimo kako zahtijeva državljanstvo toga svijeta. Često je to, i vidimo po tekstu ovome, razlog što nismo s Tobom, što nismo u Tebi. Molimo Te za oprost svih grijeha, molimo Te da nas oslobodiš svih tih tereta s kojima se sami gombamo, da bismo mogli ponovo primiti ljubav Tvoju koja će nas obnoviti obnovom našeg uma, da bismo bili ljudi i žene, djeca i mladi koji čeznu Tebi, koji već na ovom svijetu žive predukus svijeta koji dolazi. Pomozi nam Bože i zahvaljujemo Ti što nam ukazuješ jednu takvu veliku čast. Blagoslovi ovu crkvu i sve napore da ona ispropovjeda ovo neprolazno evanđelje, ovo praktično životno evanđelje koje prije svega živimo, a onda govorimo. Hvala Ti na svemu, po Kristu Isusu. Amen.